A nakon smrti mlade Sarajke, više stotina građana zatražilo je hitnu reakciju vlasti zbog koronavirusa. Uputili su nekoliko zahtjeva. Jedan od njih je i Armin Redžić, sa kojim razgovaramo u nastavku. Armine, dobar dan. Za početak da nam kažete šta je to tačno sadržano u zahtjevima koje ste uputili vlastima kantona, šta tražite od njih i po čemu se možda razlikuju od onih mjera koji su već na snazi? Dobar dan, Indira. Pozdrav svim gledateljicama i gledateljima ovog kanala. U suštini, sadržaj tog pisma, odnosno tih uputa, je kratak. Sve što se traži od nadležnih jeste da se trenutne mjere preporuka prevedu u naredbe, da se obezbijede zakonski okviri kojima će se kažnjavati oni koji mjere ne poštuju, te da se broj okupljenih osoba u zatvorenim prostorima ograniči na 10. Također, jedan od zahtjeva je da se okončaju prepucavanja nadležnih u momentu kada to nikome nije dobrodošlo. Obavezno nošenje maski, čini mi se, spominje se u zahtjevima. Kakvu onda povratnu informaciju očekujete ako dosadašnji apeli, pa čak i mjere, nisu baš urodili plodom, ako i dalje imamo veća okupljanja i neodgovorne građane? Govorimo o izuzecima, naravno. Nadamo se da će se probuditi konačno svijest građana, s obzirom da u proteklih 20 i više dana svjedočimo zaista tragičnim slučajevima, prvenstveno mladih ljudi, i nadamo se da će to negdje osvijestiti, a također da će nadležni reagovati, nećemo reći na vrijeme, zato što je vrijeme bilo davno, nego ću reći da je ovo krajnje vrijeme da se reaguje. Ukoliko se to ne desi, bojim se da ćemo svjedočiti daleko o tragičnim scenarijima. Armine, i sami ste se izliječili od koronavirusa. Kakav je bio vaš put i komunikacija sa nadležnima iz zdravstva? Kako su nadzirali vaše stanje? U mom slučaju je to zaista bilo nešto na što se u ovoj situaciji i poredeći sa svjedočenjima drugih ljudi ne bih smio niti trebao požaliti. Komunicirali smo putem telefona, svakodnevno sam nailazio na odgovore na pozive. Istina, trebalo je mnogo upornosti i strpljenja. Međutim, apsolutno svakog dana u 14 dana koliko sam bio u izolaciji, uspio sam dobiti svoju porodičnu doktoricu, uspio sam dobiti preporuke i uspio sam dobiti i terapiju i svaku od kontrola koja mi je bila potrebna. Kako ste saznali da ste izliječeni? Nažalost, nakon 14 dana smatra se da je pacijent izliječen ukoliko nema simptoma i dalje, nema više retestiranja. Ono što sam učinio, što sam negdje bio dužan i prema sebi i prema svojoj okolini, jeste da se testiram privatno i taj test je bio u stvari negativan. Evo, kao dio statistike, šta vam kao građaninu najviše smeta, odnosno šta to zamjerate vlastima kada je riječ o reakciji prilikom prevencije sprječavanja širenja virusa? Pa meni je izuzetno žao zbog toga što smo negdje prepušteni sami sebi. Došli smo u situaciju da se krizni štab ne oglašava jedno vrijeme. Na početku samom smo imali jednu situaciju u kojoj je komunikacija do te mjere decentralizirana da su građani došli u neko stanje zbunjenosti, što je također dovelo do, na neki način, do nepoštivanja mjera. Ono što se zamjera je što ne reaguju u ovom momentu kada je to, čini mi se, potrebnije više nego ikad. Šta kao izliječena osoba, evo, možete poručiti građanima? Koji savjet bi to bio najmjerodavniji? Pa ja samo, sve što mi možemo, sve što građani mogu, jeste da se čuvamo, da strogo poštujemo mjere. Koliko god da se čuvate, čini mi se da nije dovoljno. Ja sam jedna od onih osoba koja zaista od februara, negdje kako se pojavio koronavirus u Evropi, pa i kada je došao u Bosnu i Hercegovinu, sam se pazio svih mjera. Međutim, kada smo u okolini koja se ne čuva, i dalje smo izloženi riziku, i ono što je možda najbitnije jeste da apeluju na sve ljude oko njih i da ih educiraju o virusu i da ih ubjeđuju, jer nažalost doveli smo se u situaciju da jedne druge moramo ubjeđivati u postojanje virusa kako bismo se svi zajednički izvukli iz ove zaista teške krize. Tako je, čuvajte se i dalje. Hvala vam mnogo za izdvojeno vrijeme. Hvala vam.